sensational. I think it's a major step forward. Ovo je senzacionalan uspjeh. Rekao bih da je ovo veliki korak naprijed, ne samo u procesu međukorejskog pomirenja, nego i u gradnji snažnog i trajnog mira u sjeveroistočnoj Aziji, zaista problematičnoj regiji u kojoj nije bilo potpisivanja mirovnih sporazuma od okončanja Drugog svjetskog rata. Rusija i Japan nemaju mirovni sporazum, Kina i Tajvan i danas su u lošim odnosima. A sada imamo najvažniji historijski sporazum između Sjeverne i Južne Koreje kojim će biti okončan rat. Neprijateljstva će službeno biti okončana jer su se čelnici Sjeverne i Južne Koreje upravo dogovorili da će povući vojnike 80 km od demilitarizirane zone.